Tuđman bi priznao Palestinu. Tuđman bi rekao kibi dabi, kad su ga pitali na jedno hipotetsko pitanje, ja ću se ipak igrati nekakvog prognostičara što bi Tuđman napravio. Tuđman bi priznao Palestinu. Tuđman, siguran sam, zato što je on Tuđman je krenuo u ime jedne male države, malog naroda. Kako bi Franjo Tuđman, koji je iskoristio povijesne prilike za Hrvatsku, one su se pojavile 90. godina i nisu postojale ni 45. ni 71. Tuđman je osjetio kako pulsira vrijeme, kako bi on mogao između jednog Izraela, kojemu ne može negirati pravo na opstojnost, na sigurnost i na održivost, i Palestinaca koji nemaju ništa od tih prava. Siguran sam da bi Franjo Tuđman bio na strani slabijeg naroda.